I Brođani iščekuju radosnu vijest iz Vatikana i mole za proglašenje svetim svoga zaštitnika blaženog Alojzija Stepinca. Napose danas na njegov blagdan molitva je pojačana u zajedništvu okupljenih vjernika na svečanom misnom slavlju u Slavonskom Brodu. Zahvaljujemo Bogu što imamo zagovornika. Alojz je prošao kroz svoj život, bio sam u njegovom rodnom mjestu i povijest govori o istini, a istinu trebamo poznati da bi bili spašeni. Radujem se da on bude proglašen blaženim. Očekujem svaki dan. To mi je osnovna želja, vjerujte. Puno se uzdam u njega, molim se njemu. Za sebe, za svoju obitelj, za svoju djecu, unučad i tako. Snage nam daje, molimo se svaki dan i to nam je to jedino što imamo. Vjerujete li da će uskoro biti proglašen svetim? Pa vjerujemo. Jer slušamo malo i papa šta kaže i sve, pa valjda će nešto biti. No blaženi Alojzije u srcima vjernika već je sada svetac u čiji se zagovor kod Boga utječu brojni. Valja samo biti ustrajan u vjeri i pouzdanju u Duha Svetog. Poručio je u prigodnoj propovjedi blagdanskog misnog slavlja Stepinčeva danas u Slavonskom Brodu pater Marijan Zubak. Pa evo, poruka današnjeg blagdanja je prije svega evo na ustrajnost koju imao blaženi Alojzije Stepinac. Znači unatoč svim onim poteškoćama, križevima, ondašnjeg vremena, sustava i svega onog što je na neki način bilo usmjereno ne samo prema njemu, nego prema crkvi u Hrvatskoj, prema hrvatskom narodu. Evo, to je ona ustrajnost, ali nada sve ono njegovo geslo, u tebe se, Gospodine, uzdam. Znači, evo, unatoč svim onim životnim križevima svakoga ponaosob, tako isto evo i mi smo na neki način pozvani u svom životnom staležu, u svom okruženju, isto tako biti evo postojani. A to znači ne odustajati i posustajati, ističe pater Marijan, nego ustrajno nositi svoj križ i boriti se za dobro na koje smo svi pozvani. I jedna isto od poruka, isto tako evo živjeti tu puninu sakramenata koju nam crkva daje, da bismo evo u vremenu u kojemu jesmo bili postojani, bili ustrajni, bili evo čvrsti. I to po primjeru života i vjere blaženog Alojzija Stepinca, od čije se mučeničke smrti navršava 6 desetljeća. Za mene on je svet, bez obzira evo što nije još crkva službeno da tako kažem proglasila tu njegovu svetost. Njegova svetost je vidljiva, prepoznatljiva i svugdje, i u sustavu, i u crkvi, u obiteljima, ona je itekako vidljiva i prepoznatljiva. Na poseban način i u Stepinčevoj župi u Slavonskom Brodu, prvoj u Đakovačko-osječkoj nadbiskupiji koja je posvećena hrvatskom blaženiku. Danas se radujemo ovom svetkovinskom danu jer smo kao župna zajednica doista ponosni na našega blaženika i zaštitnika, jer na njegovu primjeru nadahnjujemo i svoju vlastitu vjeru i svoju osobnu duhovnost. I po njegovu nadahnuću, dodaje župnik Tomislav, grade i cjeloviti duhovni i pastoralni život svoje župne zajednice. Ima jako puno župnih suradnika koji su uključeni u različita područja župnog života. Ono što mene posebno veseli je aktivno djelovanje župnoga Caritasa i kreativnih radionica. I naš župni Caritas zapravo se nadahnjuje na primjeru Alojzija Stepinca, za kojega znamo koliko je učinio za hrvatski Caritas i za ljude u različitim potrebama i poteškoćama. Posebnost ove brodske župe je i što se ovdje u relikvijaru čuvaju djelići zemnih ostataka kardinala Stepinca. I onda mi je drago što vjernici ne samo domaće župe, nego i drugih župa našega grada mogu doživjeti tako intiman susret sa blaženikom čašeći njegove zemne ostatke. Uz molitvu za proglašenje svetim. Naravno. Svakodnevno molimo za proglašenje svetim. Jako nam je stalo da, iako Stepinca svi mi doživljavamo svetim, da to bude i objektivizirano na razini opće crkve, kako bi još više zasijala istina i ljepota njegove službe, života i djela. Uz patera Marijana i domaćeg župnika Tomislava, svećeno misno slavlje Stepinčeva suslavilo je još 15 svećenika Đakovačko-osječke nadbiskupije, među kojima i kancelar nadbiskupijske kurije magistar Drago Marković, profesor na Đakovačkom KBF-u dr. Boris Vulić i nadbiskupijski povjerenik za osnivanje katoličkih osnovnih škola magistar Pavao Mikulčić. Nakon mise brojni su vjernici imali prigodu u osobnoj pobožnosti častiti relikvije blaženog Alojzija Stepinca.